Dobar večer i dobrodošli u novi format Dubrovnik TV Neta. Započinjemo novu emisiju mozaičnog tipa Dubrovnik TV Neta sa vrućom temom za čitav grad Dubrovnika, to je revitalizacija povijesne jezgre. S nama su u prvoj emisiji novog formata gospodin Nenad Vekarić, dogradonačelnik grada Dubrovnika. Želimo vam dobrodošlicu. Tu je i gospodin Matko Bupić, inicijator tematske sjednice gradskog vijeća na tu temu. Tu je i jedan izvorni žitelj unutar povijesne jezgre, gospodin Ivan Ivičević-Bakulić. A u Zagrebu imamo našu turističku stručnjakinju, gospođu Pavu Župan-Rusković. Vama također želimo dobrodošlicu. Gospodine Vekarić, počet ćemo s vama kao predstavnikom izvršne vlasti grada Dubrovnika. Možete li nam reći momentalno koliko ozbiljno se u gradskoj upravi u gradu Dubrovniku razmišlja zapravo o nekim mjerama i rješenjima, možda i uzrocima koji su doveli do ovakvog stanja i stanovite pobune ovog dijela stanovnika unutar zidina na uvjete života u gradu? Ja mislim da slobodno mogu kazati da se najozbiljnije o tome razmišlja, da je pitanje stare gradske jezgre apsolutno u fokusu razmišljanja gradske uprave. Sad je jedino pitanje što pogledi na problem stare gradske jezgre, da kako će se ponekad razlikovati, razlikuju se ne samo ako napravite podjelu između vlasti i oporbe, nego ako pravite i podjelu među samim građanima, ovisno o njihovim životnim situacijama. Mislim da kad govorimo o problemu stare gradske jezgre, da bi se trebali kloniti zapravo jednog emotivnog pristupa kojem smo svi skloni, jer nam je na neki način gradska jezgra svima na srcu, bez obzira da li živimo u starom gradu ili smo izvan grada. Kad govorim o razmišljanju gradske uprave, u ovom trenutku onda mogu donekle govoriti i u svoje vlastito ime, kako ja vidim razvoj, daljni razvoj. Mislim da prva stvar o kojoj moramo jako voditi računa, to je da prije uopće razmišljanja o mjerama koje bi se mogli poduzeti, moramo točno utvrditi zapravo što se dogodilo. Koji su pravi i stvarni uzroci depopulacije stare jezgre i u skladu s time tražiti rješenje. Ako bih rekao što smatram da je glavni problem i što se zapravo dogodilo, to je da je grad izgubio onu funkciju koju je imao u trenutku kada je nastajao. Imao jednu sasvim drugu funkciju nego što ima danas. Tada se u gradu sve odvijalo. Tada je u gradu živjelo 60 postolara, 40 krojača, 20 bačvara. Da ne govorim, u grad se dolazilo, sve potrebe su se odvijale u gradu. Ono što se dogodilo, to je da se život naglo promijenio. Promijenio se kroz stoljeća, promijenio se posebno u zadnjih 20-ak godina. Ako pristupimo tome nostalgično, mislim da nas to neće daleko odvesti. Navešću jedan primjer iz knjige Josipa Berse, koji je napisao kako je Dumivan Stojanović išao gradom u jednom ofucanom šeširu i jedan poznanik ga je upitao zašto ideš u tom ofucanom šeširu, a on je rekao hodam u bivšem šeširu po bivšoj republici. Znači, zapravo je rekao nešto slično što ćemo mi i danas čuti u gradu. Ali Dumivan Stojanović sjećao se doba Republike, sjećao se svoga djetinjstva. Mi se danas sjećamo svoga djetinjstva i pokušavamo spasiti to djetinjstvo. E sad je pitanje, naše djetinjstvo je u principu prohujalo i razvoj ide u jednom drugom smjeru. Ali meni se čini da bi fokus trebao biti zapravo na zaštitu grada, ali pod gradom razmišljamo zapravo o stanovnicima, time malobrojnim, koji žive unutar gradskih zidina. A svi tako žive od grada. Prije se živjelo u gradu, rekli ste, promijenila se funkcija, ali sad ipak većina ljudi živi od grada.
Tako je. E sad, da bismo uopće razmišljali o mogućim mjerama, mi zapravo trebamo realno sagledati koji su stvarni razmjeri depopulacije. Mislim da se tu, da su se tu neke stvari smetnule s uma. Naime, grad Dubrovnik je u svojoj povijesti imao otprilike 5000 stanovnika. To je jedan idealan broj. Znači, od 5000 stanovnika, koliko bi grad pod navodnicima imao u nekim idealnim uvjetima, i današnjih 1800 nedostaje 3200 ljudi. Kojih to 3200 ljudi nedostaje? Gdje je stvarni uzrok te depopulacije? Ako mi promatramo strukturu obitelji u 18. stoljeću, kad je grad imao 5000 stanovnika, pa ne samo u 18. nego i u 19. i u dobrom dijelu 20. stoljeća, ljudi su tada imali po troje, četvero, petero, osmero, nemali broj desetero djece. U kućama je živjelo između 4 i 5 prosječno stanovnika. Danas ljudi imaju jedno ili nijedno ili dvoje djece. Dakle, otprilike od tih 3200 koji nedostaju, najmanje 2000 nedostaje ne zbog ni turizma, ni zbog cijena nekretnina, nego zbog toga što je se promijenila struktura obitelji. I to nije problem stare gradske jezgre Dubrovnika, to je problem i Gruža, i Lapada, i Rijeke, i Splita, i Zagreba, i čitave Hrvatske. Prema tome, ostaje ostatak od nekih 700-800 stanovnika koji nedostaju, a koji su nedostaju zapravo iz drugih razloga, jer su prodali stanove, pa su se ispraznili stanovi. Dakle, stvarna depopulacija u gradu Dubrovniku je vidljiva zapravo na prvim blokovima na Stradunu. Ono gdje ja vidim rješenje, to je da zapravo trebamo nadoknaditi to stanovništvo, ali upravo na taj način da zapravo vraćamo gradu njegovu funkciju, da kako prilagođenu novom vremenu, jer se ne možemo vratiti ni 18. stoljeće i živjeti načinom života 18. stoljeća. U tom kontekstu za mene gotovo da je ključna uloga Dubrovačkog sveučilišta i zapravo jedna od po meni najvažnijih odluka koje su donesene u Dubrovniku zadnjih 30, 40, 50 godina je bila ta da stara bolnica postane dio Dubrovačkog sveučilišta, jer se time zapravo grad izlazi iz svojih zidina i čini cjelinu jednu i sa svojim okruženjem, gdje će 3-4 tisuće mladih nadomak gradu zapravo biti onaj impuls koji bi mogao dati i taj novi impuls staroj gradskoj jezgri. Dakako, nije to jedina mjera koju treba raditi, ali po meni je to ona ključna strateška mjera. I to je ono na čemu zapravo sadašnja gradska uprava gradi strategiju. Ivane, čini li grad dovoljno zapravo ne da bi privukao, nego da bi zadržao postojeće stanovnike unutar zidina? Pa po mom mišljenju grad čini sve ono što može da nas još malo, koliko nas je ostalo, iseli, ali tu se mi nećemo složiti. Ja mislim da u gradu nema više od 900 stanovnika, to smo radili jedna ispitivanja, odnosno istraživanja, mi ekipa koja živimo u gradu, a to se vidi preko zime, ali ako prošetate i po Pelinama i po Svetoj Mariji u Malu kojoj kući gori svjetlo. Ali. Osnovna stvar, meni se čini što ne postoji nikakva strategija, ali mi stvarno ne znamo što s ovim gradom hoćemo, odnosno sa starom gradskom jezgrom. Ali. Da li želimo da to postane prazan grad, samo ljuštura, ili zaista želimo da ta stara gradska jezgra ostane i postane grad sa svim onim atributima koji neki grad čine gradom. Ja? Mislim da je, dok god imamo ovakav stihijski razvoj prvenstveno kruzerskog turizma, jeli, koji ima ogroman utjecaj i na nas stanovnike u staroj gradskoj jezgri, ali na cijeli grad, onaj u cjelini, uopće blesavo pričati o nekim planovima, ali dok vi znači u toku planirate neku budućnost turističku i razvojnu grada na način da što kraćem vremenu dovedete što veći broj gostiju sa kruzera, jeli, teško je pričati o nekoj revitalizaciji stare gradske jezgre. Već zadnjih 6 godina nemamo nikakav plan upravljanja starom gradskom jezgrom.
Znači plan koji je bio napravljen 88. godine, prestao je silom zakona vrijediti 2008. I od tada nemamo nikakvog plana, znači praktički sve se događa stihijski bez ikakvog promišljanja. Tako da mislim da je bez nekih strateškog razmišljanja, bez nekog strateškog planiranja što je to grad, što mi želimo da taj grad bude, bez neke turističke strategije razvoja turizma koja se neće temeljiti isključivo ali na kruzerskim gostima, teško govoriti o revitalizaciji stare gradske jezgre. I mi se uvijek bavimo nekako detaljima, bavimo se po mom nekom mišljenju sitnicama, jeli, klima uređajima, brojem stolova i stolica u staroj gradskoj jezgri, a to su problemi koje neka pametnija vlast ili druga vlast može vrlo brzo riješiti, ali oni suštinski problemi, znači ne postoje nikakve vizije grada, nikakve strategije razvoja toga grada su osnovni. I kad nemate takvu strategiju, onda pravljenje nekih planova na temelju kojih inputa ih radite, na temelju kojih podataka, koje to strategijske ciljeve vi hoćete zadovoljiti sa tim nekim prostornim planom koji ga planirate donijeti. Ja. Tako da mislim da su to neki prvi koraci koji bi se trebali napraviti da bi se uopće mogao donijeti prostorni plan stare gradske jezgre, jer svaki plan je bolji od ovakve situacije kad već 6 godina nemamo praktički nikakav plan i znači sve se događa stihijski i nepromišljeno, što se vidi praktički na svakom kanutu grada. Evo, gospodin Mupić, vi kao predlagatelj tematske sjednice o revitalizaciji povijesne jezgre, kako teku pripreme, imate li neka rješenja koja do sad nisu izišla na vidjelo i koja su? Visoko uvažavajući akademika Bekarića, a naročito njegov znanstveni rad, nikako se ne mogu složiti da izvršna gradska vlast skrbi o gradu. Gradska vlast, izvršna gradska vlast na čelu s gradonačelnikom, sve manje više što radi, radi stihijski i onako od danas do sutra. Plana nema nikakvoga, to je valjda svakome apsolutno jasno. Upravo iz tog razloga naš klub vijećnika je inicirao sazivanje tematske sjednice gradskog vijeća sa jednom točkom dnevnog reda, a to bi bilo revitalizacija povijesne jezgre i poboljšanje uvjeta života. Naime, mi nemamo pretenzija da smo previše pametni i da imamo gotova rješenja, ali mi osjećamo da je taj problem jako prisutan. Ja sam se rodio u gradu, išao sam u dječji vrtić na zidinama, ali to čak nije presudna činjenica, rekao je gospodin Vekarić, ne treba emotivno pristupati problemu. Ako ćemo i racionalno i vrlo racionalno pristupati problemu, onda vidimo da se događaju neki procesi koji zapravo dugoročno svih nas ozbiljno ugrožavaju. Sve što se dogodilo u Dubrovniku, a naročito u ovom turizmu, dogodilo se po mom dubokom uvjerenju stihijski. Nikakav plan nije postojao da mi dovedemo ovoliki broj kruzera i ovoliki broj turista. Oni su spletom nekakvih okolnosti, kao što se i rat dogodio spletom nekakvih okolnosti, došli i sad su to nekakvi veliki uspjesi, što oni tu postoje, što oni zapravo su osnovni uzrok poremećaja onih gradskih funkcija o čemu ste i vi govorili. S tog razloga mi smo inicirali tu sjednicu s namjerom da raspravimo o tim problemima, da bez, opet ponavljam, pretenzija da na toj sjednici donesemo neke mjere koje će u 3 mjeseca ili u 3 godine riješiti te probleme. Nego jednostavno želimo, i ova emisija, vjerojatno se ne bi dogodila i ova tema, da nismo mi inicirali tu temu na gradskom vijeću. Prema tome, nama je želja da se konačno o toj temi ozbiljno, sustavno počne raspravljati. U pripremi sjednice mi svaki dan obavljamo nekoliko vrlo dugačkih, ozbiljnih razgovora sa svim relevantnim faktorima kojih se tiče grad, a grad se tiče zapravo svih građana koji grad osjećaju kao svoj grad. Prema tome, nećemo ni danas s vama ovdje, ni na sjednici vjerojatno ponuditi nekakva rješenja iz rukava. Želimo senzibilizirati što je moguće više utjecajnih faktora. Želimo zapravo da to postane jedna strateška, dugoročna tema, strateški, dugoročni projekt. Sigurno je da niti jedna garnitura gradske vlasti u 1-2 mandata ne može riješiti problem.
Problem je nama jasan, problem je prisutan i jasno nam je da se može on rješavati na razne načine. Jedno od rješenja je da se tamo na pile stavi tabla Dubrovnik muzej i da se, kako kaže Ivan, još malo ubrza sa ovim mjerama da se iseli ovo što ima i da bude Dubrovnik kao Sveti Stefan. Vjerojatno i to bi nekome odgovaralo i samo je sad pitanje koliko je onih koji bi željeli takvo rješenje, a koliko je onih drugih. I zato je bitno razgovarati, zato je bitno najšire što je moguće raspraviti uključujući i crkvu, i pravoslavnu crkvu, i islamsku zajednicu, i društvo prijatelja, i zakladu blaga djela, i jednostavno ostale relevantne faktore, a nadasve i u Dubrovniku, evo ja nisam od ove struke, pa ja sam bio primoran sa velikim zadovoljstvom ovih dana iščitati puno stručnih znanstvenih radova o ovoj problematici, pa vidim da je jako veliki broj naših ljudi u Dubrovniku, ponajprije zahvaljujući vama, vjerojatno i mlađih ljudi koji se ozbiljno ovim problemom bave, koji ovaj problem itekako tišti, pa ga izučavaju na razini doktorata i diplomskih radova itd. I dakle, opet ponavljam, želimo jednostavno uključiti sve one faktore kojih se ovaj problem tiče. Kako sad stvari stoje, ovaj se problem svih tiče više osim gradske uprave, što je meni jako žao. Ali evo, osim onih 9 minimalno potrebnih potpisa za sazivanje sjednice, što me opet jako raduje, dobili smo podršku svih vijećnika, to je bilo prije 3 tjedna, mislim 20-ak ili 21 ih je bio prisutan, pa čak se i gradonačelnik potpisao da je suglasan s tom temom. Prema tome, to je jedna pretpostavka dobra da možemo o toj temi raspraviti i da donesemo zaključke koji će biti, kažem, dugoročnog karaktera. Vjerojatno jedan od prvih zaključaka bi trebao biti, ali kažem, nećemo sad prejudicirati zaključke, želimo ih raspraviti sa svim partnerima u gradskom vijeću, jer mi smo troje, tako da nas troje ne može ništa napraviti bez suglasnosti ostalih. Jedan od, znači, glavnih zaključaka bi trebao biti upravo početak izrade dugoročne strategije upravljanja povijesnom jezgrom, što je danas, kažem, potpuna iluzija, prepušteno je stihiji i improvizaciji. I dobro je da se tu složi i oporba i vladajući. Apsolutno, to mi nismo ni podijelili, tako je. U sljedećem mandatu biti obrnuta situacija, ko bi gori doli, tako važno je da postoji zapravo zajednička dobra volja. Gospođa Pave, ja bih vas lijepo molila, recite nam zašto zapravo Dubrovnik nema još uvijek tu svoju turističku strategiju, koliko bi ona bila potrebna kao početni korak ka rješavanju i upravljanja starom gradskom jezgrom, koliko bi bila važna? To mi je teško vjerovati da niko od vas ne zna da ta strategija postoji. Ona je napravljena prije 2 ili 3 godine, ona je prošla na turističkoj zajednici na vijeću jednoglasno i ona je stavljena u ljestvicu i stoji u ljestvici ne jednom nego više, nikad je to više vjerovati. Prema tome, ovo sve što ste rekli, sve je tamo stoji. I sva zapravo uopće nije komplicirana kada se tako. Problem je u prije svega gradskoj upravi i turističkoj zajednici. Naime, prvo, čujući malo prije gospodina Leka reći o turističnici. S druge strane, spominje se turizam i jasno, to je zapravo i nema ništa drugo od turizma. I na koncu on je stvorio brend jednu već tako godina i ne događa se slučajno, ovo što je neko rekao, događa kada ljudi dolaze, dolaze zato što su Dubrovnik prvi. Problem je sad, dva su bitna problema. Jedan je ovaj o kojem je govorio gospodin Bekarić, da se svaki grad polako iseljava i da on na neki način ide prema tome da postane muzej, što bi bila katastrofa. Jer on je najatraktivniji upravo zato što je živi grad, još uvijek koliko toliko, a još uvijek je. S druge strane, u turizmu stvaraju buk i to što neko je spomenuo, ovi uspjesni nisu uspjesni, nego su neuspjesni. Zašto? Prije par godina je turizam, onaj nastavni časopis objavio analizu rezultata istraživanja po primorskim županijama, o zadovoljstvu naših poduzetnika na ovaj. Što se dogodilo? Najlošije
gradske, odnosno najmanje zadovoljni gosti su bili uključeni. Što je vrlo logično, zašto? Jer je to brend, to je format u svijetu i ljudi očekuju da reko više nego da se neko se nađe u rijetu, ne znam, u Goticama i bilo gdje su ponaobali u odnosu na to. Dogodilo se da su tamo bili daleko zadovoljni nego što su bili u gradu. I to je, kad govorimo o dugoročnoj strategiji, ako nastavimo ovakvim načinom, onda i godine godinu taj brend slijedi, on će biti, nažalost, sve goši. Gosti će nam dolaziti i ostajati sve kraće, i se ih sada, ako pratite vjerovatno podatke, u zadnjih godina, evo i 25 mjeseci, boravci su kraći, nego što su bili iz bitko vrijeme prošle godine. To je sasvim razumljivo. Oni koji dođu, oni tamo trage divan, ali je kuća grozna, dakle kvaliteta apsolutno. E sad, spominjem se uvijek i nesvjesno se tako kažem, kruzeri nije problem kruzerstva. Kruzere se može organizirati na isti način kako se može organizirati sve drugo. I, može se reći kako strategiji stoji, da je maksimalno u isto vrijeme grad može posjetiti. Ja se sjećam, ja sam testirana 5000 na konkursu, ja prijeti sve da bude 7000 ljudi. Što je daleko ispod 10, 14, 15, koliko se danas znamo hvali kako sve prošlo bez nikakvog problema i tu su bili kao javno srpski. Ja? Dakle, po meni, s druge strane, naravno, svi znamo da taj grad već godinama se profilira neki ovu destinaciju visoke kvalitete, da su to jedini grad u ovoj državi koji ima preko 50% odeku kapaciteta sa 5-4 pjesnice, prvi, a pogledajte akcije koje radi Lučka zajednica sa gradskom upravom u nekoliko posljednjih godina. Akcenat je na privatnom smještaju. Da mi su naravno krivo ne shvate ništa, nema kod svakog smještaja na koncertu i Lovke, koja je prva počela razvijet na Jadranu, da grad sukupno sam za. Ali ne možemo grad promovirati kao grada apartmana i to jeftini, a ne znam, 1400 kuna za 7 dana. To je sasvim suprotno od onoga kako smo se razvijali, u kom smjeru smo išli i kako smo kapacitete gradili. I sad gradimo kapacitete od 3-4 zvjezdice, a promoviramo se za destinaciju od 1400 kuna za 7 dana. Svačate, dakle, potpuno suprotno jedno drugim. I što nam vrijedi ta strategija? Prvo smo je stavili u ladicu i ako smo je prihvatili, naravno, ona je prihvaćena i onda se po njoj danja ne radi. Nije to slučaj na putovni kada se razumijemo od prilike se tako događa sa čim strateškim dokumentima, ali ono što je meni teško vjerovati, to je da netko ne shvaća to. Prije svega, ljudi koji jesu iz turizma, trebala bi loka poprava u sama desnama da se potruditi, pa razgovarati i konfigurati s stručnjacima, da taj turizam ide u smjeru izbrdo i da će se za 10 godina ili 15 na koncu ćemo se svesti na nekakvu prosječnu ili ispod prosječnu destinaciju jer ćemo biti preskup u tim hotelima za 5 mjeseca za takve goste, a ovi koji će dolaziti će premalo trošiti, kao što i danas slučaj, nama potrošnja praktično pada. Nama ponuda uvijek prati jedno kuće drugo, to je začarani krug. Kad vi napravite najam prostora i jednog štanta, ne znam, ciljnog novca, onda ne možete očekivati da će taj tamo prodavati nešto svoje kvalitete. On može prodava ono 9 kuna i 10, pa jer je to kupio za 2 kune, pa će tako nekako zvati sebe, radnike i taj najam. Dakle, sve što radimo, a to je ona pokrepa, što je rekao, ta pokrepa od lokalne uprave pokrepa, pa onda privatnog sektora ide tako daleko i očito nesvjesni da kidaju granu na kolegijete. I to je zbilja žalost. Vi ste bili jedno vrijeme šefica destinacijskog menadžmenta. Postoji li u gradu mehanizam koji bi recimo ograničio određene kapacitete što se tiče samog broja apartmana unutar zidina do broja suvenirnica, broja stolica, stolova, ugostiteljskih objekata i sl. U strategiji jasno piše i to je kad sam preuzela dužnost, prvo na čemu sam insistirala to je da se napravi detaljno stare strategije. Trebao bi biti jednog razloga, ali da početka da krenemo dalje. Onda su odgovore bile nema novaka, nema stručnjaka, uglavnom nema. Ne, nije stvarno. Ne stvari u tome da ne treba detaljni plan. Zašto? Jer kad postoji detaljni plan, onda nema kako neko nekoga voli ili ne voli, pa će ovo se dati sa kriterijom, ono me će dati za nešto drugo i nešto neće. Onda taj neko odlučuje što će kome dati. Ako stoji plan, onda ne može. I zato mi je u interesu
hoće po gradskoj upravi da postoji takva skupština. A to je predvjet, to je upravna. Ako nema detaljnog plana, onda se događa ovo što imamo danas, da ne može ulicom proći, da imamo 50, ne znam, vrlo sličnih, ako ne istih kafića ili ne znam, ne znam i kako se nazvat sve. Ja? I kad gosti prođu, ono što vrlo često ćete žutvarati od onih kvalitetnih, svugdje je ponuda manje više ista ili slična, nemate kao restorana, u toj masi se ne vidi zapravo ono što najviše vrijedi i što poduševi. I zapravo oni odlaze sa uvjerenjem kako definitivno grad je prekrasan, ali zapravo tu se nema što činiti. Tam hodi je taj god, biće više se ne može. Koliko mislite da nam je za turizam važna ta zaštita UNESCO-a? Koliko ona pridonosi, recimo, nekakvoj brendiranju Dubrovnika i kao turističke destinacije? Ja, ona je važna, iako danas kad smo mi već jedan postali taj brend, nije toliko više bitna. Ali ona je strašno bitna da je grad, da grad ne uništi grad. To nam još čini mi se jedini nekakva, ajde da rečem, straža da nam stoji za leđa i koja koliko toliko može dati drugih ideja. Sad bih molila da pogledamo svi skupa prilog kojega smo snimili, a upravo na temu ovoga opasnosti od UNESCO-a. Pa ću vas moliti da svi skupa to pogledamo, pa ćemo onda malo iskomentirati. Kad ti to lupneš pa snimiš i onda padne, onda ti to snimiš. Običan gužvovit dan u gradu. Grupe turista zajedno s domaćima vrzmaju se po gradu, slijede vodiča i zaustavljaju se kraj Orlanda. Slušaju priču o vitezu, crtice iz dubrovačke povijesti i upadaju u performans inicijative Srđ je naš. Zakucavaju Orlanda u drvo, baš kao što je izgledao početkom 90-ih, zaštićen od bombardiranja. Grad je pun. Gradska uprava već odavno najavljuje kako je svaki gradski zaposlenik u komunalnom odjelu zapravo komunalni redar. Pazit će na broj stolova i stolica, pazit će da se ne zagužva s ubacivačima i pultovima, pazit će na karičare i vozila unutar zidina. Pazit će i prijavljivati, pa i kažnjavati sve i svakoga. Sve za red u gradu. Drvene štice se slažu, pa namještaju, pa spajaju i pokrivaju Orlanda. Nitko ne reagira, a to traje. Nitko ništa ne pita, ni jednog komunalnog redara na vidiku. Srđevci daju izjave, još uvijek nikoga. Grupa turista oko Orlanda pita se što se događa. Dubrovački Englez i sam član inicijative Mark van Blumen odgovara. Još uvijek nitko ne zaustavlja akciju srđevaca. Komentiraju, u ovom gradu doista svatko može raditi što ga je volja i proći nekažnjeno. Istovremeno, ispred gradske uprave, 20 metara od Orlanda, razgovaraju bivši šef komunalnih redara i dogradonačelnik. Ne primjećuju akciju oko Orlanda. Tijekom proteklih godina upozoravali su na štetnost projekata izgradnje na Srđu, ali tvrde nije bilo reakcije nadležnih. UNESCO je više puta zatražio studije za Srđ, a grad i ministarstvo isključili su ga iz odlučivanja u tim dokumentima, tvrdi čelnik inicijative Srđ je naš Đuro Capor. Daskama zaštićeni Orlando podsjeća na događaje koji su se događali 1991. u gradu. Tada je grad bio izložen bombardiranju sa okolnih brda, a danas je izvrgnut nemilosrdnoj komercijalizaciji. Dakle, situacija kada je Dubrovnik nakon potresa 1978. završio na listi ugroženih spomenika svjetske baštine ili 1991. zbog bombardiranja grada također na listi ugroženih spomenika, ukazuje da se sada nalazimo u jednako opasnom i jednako važnom trenutku za budućnost grada. Slijedi sastanak u Dohi, UNESCO i dalje zahtjeva odgovore i studije. Vidjet će se hoće li grad i ministarstvo odgovoriti i kako. Podsjećali smo da su Srđ i grad neodjeljivi, da ono što se događa na Srđu itekako utječe na život ljudi u gradu. Sjetite se samo referenduma na koji način je pregažena volja građana Dubrovnika. Sada vidimo da je na isti način pregažen i pokušaj UNESCO da sudjeluje u izradi ključnih dokumenata vezanih za budućnost i za razvoj Dubrovnika.
ovo je upozorenje. Međutim, stara narodna poslovica govori upozoren na pola spašen. I mislimo da je upravo ovo dobro upozorenje ne samo vlastima, nego i svim građanima da treba bolje skrbiti o našemu gradu od kojega u stvari svi živimo. Odnosno, pitanje prekomjernog broja gostiju na kružnim putovanjima koji posjećuju Dubrovnik je također dio tog dokumenta koji je UNESCO pripremio, dakle nije samo nekretninski projekt na Srđu. Gradonačelnik ipak ima nešto drugačije viđenje. UNESCO podupire razvoj turizma po mogućnosti što je moguće više dalje od povijesne jezike. Bez turizma ne bi bilo ovo je obnovno. Nema šanse. Apsolutno sam ponosan na to što smo imali, apsolutno sam ponosan na ocjene koje su vodeći ljudi svijeta i svjetskih organizacija izrekli onome što mi u gradu radimo. Naravno da slušamo i one koji se ne slažu s time, ali ipak kada nastupite u finalu prvenstva sa aktualnim svjetskim prvakom i prođete neriješeno kao što je Dubrovnik prošao sa Venecijom, ja ne mogu biti nego zadovoljan. Projekt golfa na Srđu ničim ne ugrožava baštinu. Kako će to utjecati izgradnja 240 vila, će utjecati na povijesnu jezgru i kontaktnu zonu. Nakon 5 godina što sam gradonačelnik nisam shvatio kako nešto što je nevidljivo iz grada može utjecati na sam grad. Nije prošao referendum, usvojeno gradsko vijeće, prošla ekološka studija, Ministarstvo kulture je dalo pozitivno mišljenje, odjel UNESCO pri Ministarstvu kulture je dao pozitivno mišljenje, sva vladna tijela dala pozitivno mišljenje, sve dobili pozitivno mišljenje, oni su nezadovoljni. Što im je sad preostalo? Cinkarili su svoj grad UNESCO. Na to mi čestita. Odličan potez. Gužva na jedan savršeno običan dan. S nekoliko kruzera u gradu, više se niti ne čini kao gužva. Sad se kao velika gužva računa tek ako zaglavite u vratima od pila i ne možete ni naprijed ni natrag, od vrha do dna Straduna treba vam i po pola sata laktanja. Nitko nije protiv turizma, lokalno stanovništvo je za normalan život, bez upozorenja da vikendom ne izlaze iz kuća jer turisti šeću gradom. S mogućnošću prolaska kroz ulice, bez zapinjanja o stolove. Ovaj prelijepi grad svima donosi nešto. Onima koji su ostali u njemu, prestiž i život stavljen na čekanje zbog turizma. Privatnim iznajmljivačima goste i egzistenciju preko zime, vlastima novce, mogućnost da se gradom hvale gdje stignu i teret njegovog čuvanja kojeg možda i ne znaju nositi. Subjektivan lokalni stav? Ne prema UNESCO-u. Gospar Vekarić, pogledali smo ovaj prilog. Vi ste poznati kao čovjek umjerene retorike. Recite mi, postoji li zbilja mogućnost da se nađe zajednički jezik između ovako dviju oprečnih zapravo stajališta kakve smo sad vidjeli u ovome prilogu? Ja uvijek mislim da postoji mogućnost dogovora i mislim da je zapravo to jedini ispravni način i komunikacije. Dakako, ovdje, pa i u ovoj emisiji, ja bih puno više volio da mi o svemu tome razgovaramo bez ovih političkih primjesa, da tako kažem. Ali dobro, legitimno je i to, pa onda ja moram i kolegi Bupiću uzvratiti na sličan način. Također reći da jako uvažavam i vas i pogotovo vaš rad na sveučilištu, ali vam isto tako oponirati na ono što ste rekli da gradska uprava o tome ne brine. To jednostavno nije točno. Možemo se mi slagati, ne slagati oko rješenja koje jedni predlažu, ali mislim da moramo startati da svi idemo sa čistim namjerama. I da je to startna pozicija, jedina dobra startna pozicija uopće za bilo kakav dobar razgovor i za ono što ste vi malo prije spomenuli. Tako da, to bi bio onaj zajednički nazivnik od kojega moramo krenuti. Ako bih komentirao ovaj prilog koji sam sada vidio, demokracija je demokracija, prema tome svak može na svoj način koji smatra da je najbolji iskazati svoje razmišljanje. Moj osobni stav je da je grad Dubrovnik su stvorili ljudi koji su živjeli na ovom prostoru i hvala Bogu ga održali 1000 godina samo oni.
uza sve razne opasnosti koje su u raznom povijesnom hodu nerijetko se javljali i da ćemo ga jedino mi moći zadržati. I jedino mi možemo i spasiti gradsku jezgru, jedino mi možemo učiniti da taj Dubrovnik bude i lijep i ugodan za življenje i da nam donosi blagostanje. Prema tome, to bi bio moj komentar na ovaj prilog. Je li gradska uprava svjesna odgovornosti koju ima u krojenju budućnosti grada? I kako biste recimo spomenuli ili opovrgnuli ovu tezu da je grad zapravo komercijaliziran do prevelikih nekakvih mjera? Pazite, nema sumnje da je grad komercijaliziran, to je nesporno. To je nesporno. Ono što je i kolega Bubić kazao, razvoj u zadnjih 20-30 godina odvija se stihijski. Dakle, život nosi neke stvari kojima se vrlo teško oduprijeti i kojima ponekad ni gradska vlast ne može doskočiti, jer jednostavno to jače. Ali, ili se možda ne nosi uvijek najbolje s time. Međutim, apsolutno mislim da je namjera gradske vlasti da učini što je bolje moguće i razvija ovaj grad. Na koji način sad doskočiti toj komercijalizaciji, koliko je, ne znam, kruzera pametno imati, koliko nije, na koji način se taj turizam će se odvijati, ja u to sad ne bih ulazio, to će gospođa Pave Župan Rusković daleko od mene, bolje od mene moći govoriti, ali ono što u svakom slučaju želim svakako odbiti ono što ste kazali, a to je da postoje bilo kakve loše namjere. Ne, nisam o namjerama ni govorio, ali jednostavno radi se o dva nepomirljiva koncepta. I ponavljam opet, nažalost, to je odavno poznato, politika sve nadkriljuje. Možemo mi biti pametni i imati izvrsne ideje, vrijedne Nobelovih nagrada, na koncu se odluke donose u politici i političke odluke nadkriljuju sve sfere života. I zato kažem, nije mi najbolje politizirati, ali jednostavno kažem prvo da na vaše pitanje upućeno gospodinu Mekaviću na početku, ne mislim da je moguć kompromis između ove dvije vrlo radikalno suprotstavljene ideje, odnosno koncepta upravljanja gradom, ovoga maksimalno komercijalizacije i ovog drugog koji bi poštivao neke vrijednosti kojima nije isključivi cilj zarada pod svaku cijenu, ta pohlepa koja nema granica. To je jedna stvar. Druga stvar, ovaj prilog mi je jako simpatičan i rekao bih da ga u potpunosti podržavam, a naročito komentar koji je išao uz prilog. I evo, opet ću možete to shvatiti kao politiziranje, ali kaže, političke odluke su ipak iznad svih ovih, nažalost, drugih odluka, koliko god one bile mudre, vrijedne i kvalitetne. Mene danas ponovo savražnjava poruke koje sam čuo od gradonačelnika, gdje je on zapravo postavio neke kriterije ko smije, a ko ne smije komentirati njegove odluke. Pa sam čuo da oni koji primaju plaću iz državnog proračuna, a rade u gimnaziji, vjerojatno je zaboravio i neke koji rade na sveučilištu i možda u bolnici, ne znam, pa onda umirovljenici, oni koji su se bogato udali i ne znam koja je još neka kategorija, znači oni ne bi smjeli iskazati svoje stavove i svoja mišljenja. Znači to je li politiziranje ili što, ja ne znam, ali nije u redu. Gospođo Rusković, važnoj sam prezentaciji one studije turističkog razvoja osobno prisustvovao u lazaretima prošle godine negdje, ne znam kad je to bilo, izuzetnih stvari sam tamo čuo kojim se sviđaju, ja sam samo govorio o strategiji upravljanja povijesnom jezgrom. Znači, upoznat sam sa onom studijom koju sam slušao osobno kad ste je prezentirali, bila je neka, u lazaretima nekakva tribina ili nešto slično. Problem je u tome da se recimo danas pridržava grad strategije, ne bi se događalo ovo što se događa. Ja uvijek ponavljam to svi znate,
cilj, naravno, da destinacija, grad u ovom slučaju, u kojem građani nisu zadovoljni sa turizmom kojeg imamo, ni turisti neće biti zadovoljni. I oni odlaze sa jednim, kako bih rekla, lijep grad, ali onaj ali uvijek stoji. Ja? S druge strane, ono što sam prije rekla kad govorimo o tome kako nam se mijenja, ljudi nam dolaze koji sve manje troše, ostaju kraće, pogledajte što se događa sa dobnom kulturom. Nama dolazi sve više i više mlađih gostiju. Nama po danu se ne može prolaziti od kruzera, a po noći na stradun postaje, ne u pravom smislu, ali ide u smjeru onoga što je danas vrče, pa je nam to treba u Dubrovniku. Ja nažalost ne znam o kojem prilogu govorite, meni se, ja ne vidim ni vas više, samo vas čujem. I prilog nisam vidjela. Ali u svakom slučaju, ja sam po prirodi optimista, ja još uvijek smatram da se ovaj negativan trend može zaustaviti, bolan je sigurno, bio bi bolan, ali se može zaustaviti i s vremenom bi ljudi shvatili da nisu ništa izgubili. Ja se sjećam kad se o tim stolovima i stolicama koje su prešli svaku mjeru ukusa, da smo napravili bili prijedlog u kome se broj smanjuje, a zarada i grada čak veća, i pojedinačnih lokala viša ili bitno viša. Ali ni to se nije prihvatilo, jer sve je to nekakva linija manjeg otpora, udovolji svima ili ne znam zapravo, nekako licemjerstvo rekla bih na kraju svega. I sad kad imate s jedne strane neznanje, s druge strane pohlepu, kad to dvoje zbrojite, imate rezultat koji imate. I ja mislim, ponavljam, ako se vrlo brzo to ne zaustavi i ne krene u nekom drugom smjeru u kome smo godinama smjerali. Bili smo prije rata svi već u turizmu pomalo ogorčeni jer se već bilo debelo ušlo u taj masovni turizam. Svi smo bili svjesni da to nije dobro, da to treba zaustaviti. Onda je to došao rat, mislim, jedna dobra stvar iz tog zla koji je silom prilika zaustavio takav trend. I sad umjesto da smo to iskoristili i krenuli na jedan sasvim drugačiji način koji bi dao daleko više i pojedinačno i upravi svima, ne, mi sad strljamo puno gore nego što smo prije rata u taj onaj najgori masovni turizam. Evo, Ivan ima iskustva iz prve ruke života u gradu. Kako izgleda kad gradska uprava i svi oni koji se brinu o tome da to postoji, nema plana, nema strategiju, kako to utječe na stanovnike, koje nam je rješenje? Ma dajte, molim se. Ja bih prvo rekao da je mene stvarno sramota radi ovoga šamara kojega smo dobili od UNESCO-a. Stvarno, ko građana grada Dubrovnika me sram. Čini mi se onako, ako pitate to, nekako život u gradu, ko da živimo ono na Titaniku koji je zveknuo ono u santu leda. Mi smo negdje dole ono u potpaljublju, a kapetan i članovi posade gore otvaraju šampanjac i sviraju. Ja. Nevjerovatno mi je, zaista mi je nevjerovatno da živim u gradu gdje je ono predsjednik ceha ugostitelja grada kaže tko je taj UNESCO, šta će nam UNESCO, ja? Ili gradonačelnik ljude koji godinama upozoravaju da će nam se ovo dogoditi. Mi smo 6 godina kao inicijativa govorili napravite studiju ili utjecaja apartmanskog naselja na grad, ali naravno da je nisu mogli napraviti jer bi se onda sve tek otkrilo šta se krije iza tog nekretninskog biznisa. I sad nam se dogodi ovo, ja? I ljude koji su upozoravali godinama na to, on naziva cinkarošima, ali meni je takav način dijaloga čuda, ne znam kako na taj način je li razgovarati. Znači, ovo nije nešto što nas iznenadilo, udruge su pisale primjedbe, udruge su razgovarale sa prošlom vlašću, sa ovom vlašću, stalno smo upozoravali na štetne stvari koje će ovaj nekretninski biznis poviše grada donijeti i tako dalje. I ono što mi je nekako isto čudno, da moram objašnjavati je li koliki će utjecaj na staru gradsku jezgru, odnosno na grad Dubrovnik, imati izgradnja naselja 3 puta veća od Nove Mokošice, jer se gore po planu koji je Golf razvoj napravio, planira 354.000 metara bruto razvijene površine, znači 3 Nove Mokošice, ja? Ili 5600 stanova po 60 kvadrata. I sad kažete, to neće imati utjecaj na staru gradsku jezgru jer se neće vidjeti. Ja? To je kao da kažete da ne znam, kruzeri nemaju utjecaja na staru gradsku jezgru jer se ne vidi izgrada iz ovoga, nego se sidre u gružu. Sve što se događa na Srđu, sve što se događa s ovim, ima utjecaj i na grad i na naše živote, sve je to jedno isplepeteno tkivo. I čini mi se da smo mi izgubili mjeru, jer to je ono osnovno što je Dubrovnik ono krasilo
vjerujem, onaj, kroz ova stoljeća ta neka mjera, jel? Taj neki način pronaći mjeru između novaca, između života, između onaj stanovnika, između gostiju i tako dalje. Sve je prepušteno, znači, volji nekoliko pojedinaca, bilo kakvog plana nema, bilo kakve studije nema, tako da ja nisam onaj tu optimističan, čak ono možda bi išao tako daleko i rekao da mislim da to i jest plan, mada ovo možda ovih stranaka Dubrovačkog dogovora i tako nazovem. Jer kad vi pustite ovako bez plana, jeli, ne morate imati ni novaca, ne morate znati upravljati, ne morate se truditi, sistemom velikih brojeva stvari funkcioniraju, mi smo građani prijetnja, mislim na ove stanovnike unutar stare gradske jezgre, kukamo, njorgamo, tražimo neka svoja prava. Njima bi najjednostavnije bilo da grad zatvore u 11. mjesecu, otvore ga u 3. i tad bi ga mogli, jeli, iznajmljivati u kompletu. Evo, mi ćemo ovaj vikend vjerovatno iznajmiti lokrum. Čuo sam da postoji šansa da se kompleta lokrum zatvori. Ja? Ili, ne znam, u kazalištu se isto iznajmilo sponzije Betula, bila za novu godinu. Jeli. Znači, praktički, ako imate novaca, vi možete sve na prodaju. Jel? A znamo, je li on poznatu uzrečicu kojom se tako ponosimo, sloboda se ne prodaje svoj zlato svijeta, gdje je to sad, gdje je to nestalo? Je? To mi nije jasno. Mislim da stvarno, bez obzira na sve priče, moramo zajedno sjesti, jer ovo je ozbiljan problem, ova priča sa UNESCO-om nije za frkancija. Trebamo svi zajedno sjesti na to, pomoć da se taj plan upravljanja donese i što bolji, da to ne bude samo mrtvo slovo na papiru, da to ne bude samo jedna sjednica gradskog vijeća gdje će se neke stvari ispucati, gdje će se govoriti o nekim detaljima, nekim sitnicama, nego zaista da se ono stavi ta politička volja da se te stvari rješavaju dugoročno. Gospođo Pave, nešto ste htjeli reći? Ne znam, previše, samo što je dodam, gospodin Pekarić je rekao da je lokalna vlast je ta koja može čuvati gradu na prijetnje. Ja bi se s njim složila uz jedan dodatak, jednako tako ga možete. I to treba imati na pameti. Dobro, iako malo mi je teško se zbilja složiti, Ivane, sa tvojom izrečenom tezom da se zapravo planski radi na vašem iseljenju. Ja ipak mislim da nitko ne ide tako daleko i da ne postoji plan i da bi bilo lakše, jer mislim da smo svi svjesni da grad bez svojih stanovnika zbilja više ne bi bio ovo što jest. Pa mislim da političke elite toga nisu svjesne. Mislim da zaista onaj bi im bilo lakše da stanovnika u gradu nema, jer bi onda zaista mogli sve pustiti onaj komercijalizaciji, sve pustiti na tržište. Pa to pokaziva, mislim, i podaci. Vi ste prije 20 godina imali 5000 stanovnika unutar stare gradske jezgre, sada imate po nekim našim saznanjima 900, jel? Mislim, imate duplo više stolova od stanovnika u staroj gradskoj jezgri, jel? Ne vidim zaista ako postoji ta volja, jel? Gdje je ona, jel? U čemu se onaj sastoji? Vi imate situaciju da je prošla vlast građane koji žive unutar stare gradske jezgre nazivala agresivnom manjinom, preko radija nas je molila da ostanemo doma kad su kruzeri. Sadašnja gradska vlast kaže da smo mi ljudi koji smo kupili stanove za 5000 eura pa ih sad ne želimo skupo prodati i tako dalje. Zaista ne vidimo onaj gdje je ta politička volja, a vidim posljedice ovakve neodgovorne, neplanske onaj, politike. Gospodin Vekavrić. Pa moram ipak reagirati na to. Naravno. Kažete. Prilično politizirate, ali to je legitimno i na to vam neću oponirati. Međutim, nemojte baratati sa brojem stanovnika od 900, to jednostavno nije točno. Prema tome, dajte da ipak baratamo sa činjenicama. Ako bilo što želimo riješiti, onda moramo znati činjenice. To je jednostavno jako podcijenjen broj stanovnika i ne znam ko je radio tu vašu anketu, ali ona očigledno nije rađena po nekim pravilima i mislim da je daleko ispod broja. Međutim, ako dozvolite, ja bih pokušao ukazati na još jedan problem koji meni se čini čak da je gotovo, bar jednako važan kao i pitanje stanovnika same stare gradske jezgre. Što se tiče stanovnika stare gradske jezgre, mi imamo tu depopulaciju iz raznih razloga o kojima smo već govorili. Međutim, ona po meni nije toliko dramatična kao što na prvi pogled djeluje. I meni se čini da je puno veći problem stare gradske jezgre činjenica da građani ostalog dijela Dubrovnika su izgubili običaj dolaziti u grad. Oni nedostaju
staroj gradskoj jezgri. Njih trebamo vratiti. I upravo na toj strategiji ja se opet vraćam onom što sam i na početku rekao, što držim da je izuzetno važno, to je upravo to sveučilište i ti mladi ljudi sa sveučilišta koji su se približili gradu. I da na tome treba graditi ne samo pitanje stare gradske jezgre, nego još i neke druge stvari koje su jako bitne za ovaj grad, a to je da se upravo napravi taj jedan balans između turizma i nekih drugih resursa koje bi Dubrovnik mogao ponuditi, a ja ih ne vidim baš previše. A jedan od njih u svakom slučaju je da izvozimo pamet. Mislim da je to nešto što još možemo raditi. Industrije mi nemamo. Ljudi malo dolaze u grad, a grad je iselio svoje službe izvan zidina. Možda je i to jedan od u stvari nekih krivih koraka koje ste poduzeli? Da, ne znam ja da smo mi sad poduzeli da je neko izišao, ali... Mislim, službe gradske, da. U svakom slučaju, mislim da je jako dobro za grad Dubrovnik da neke ustanove koje i sad djeluju u gradu, svakako ostanu u gradu. Počeo od sponze i arhiva, pa do bar dijela gradske vlasti. Mislim da je to nešto na čemu treba ustaviti. Mogu dodati? Može se planirati dalji razvoj na razne načine. I onako kako je bilo lakše da se pusti otprilike kako ide samo od sebe, ili da se poduzmu neke aktivnosti koje zahtijevaju i znanje i angažman i odricanje od nekakvih možda ekstra prihoda koje se sad imaju. I zato ponavljam, želja nam je zaista čut mišljenja poglavito ovih preostalih stanovnika grada, ali i svih ostalih relevantnih faktora, jer nije grad samo važan onima koji su sad u gradu. Od grada živimo i mi u Lapanji i oni koji imaju apartmane u Gružu. On nije došao gost radi toga da pogleda nebo jer u Gružu, vjerojatno, nego je došao zbog grada, pa onda ako nema mjesta stanuje u Gružu, recimo. Prema tome, to je jedna stvar. A druga stvar je, znači, bitno je utvrditi što mi želimo. Mi kao grad, kao zajednica, kao ova društvena zajednica lokalna, je li nam interes zaista da taj grad nastavi izumirat i da umre, ili da ove trendove negativne zaustavimo i po mogućnosti ih preokrenemo u nekakvom drugom smjeru. Sigurno, slažem se da je važan faktor sveučilište. Važna mjera bi bila da grad prestane iseljavati svoje službe izvan jezgre, a da ih vrati koje bi mogao vratiti. Evo recimo, to je ono što gradska uprava može lako napraviti. Znači, više je mjera i više je načina. Ja bih recimo o tom pitanju i referendum organizirao da vidimo što kaže većina građana. Ali jasno da ne bude manipulacija. Nadpolovična. Gospođa Pave, evo čuli smo, postoje mnoge definicije razvoja. Kakav bi trebao biti turistički razvoj grada da on donese blagostanje svojim građanima? Ja mislim da je to lijepo u onoj strategiji stoji. Istina, rađena je prije 2-3 godine, trendovi se u svijetu mijenjaju, njih treba pratiti, treba uvijek naravno i te dokumente dorađivati. Ali ono što je osnovno, ako smo godinama išli u smjeru kvalitetne destinacije i u tom smislu gradili i ponudu, odnosno prije svega hotelske kapacitete, onda danas ja mislim da nismo baš tako bogati da rečemo sad ćemo te hotele pretvoriti ne znam što u kampuse ili u ne znam za što, nego očito moramo nastaviti dalje ja mislim tim putem, nećemo ih valjda ni pretvarati u 3 zvjezdice, ali isto tako nije u redu da spuštamo cijene na 3 zvjezdice da bi ih mogli napuniti. A upravo nam se to danas počinje događati. Ja? Dakle, ako se složimo, prvo treba dalje krenuti, treba imati viziju, tamo lijepo stoji što je vizija. I ako se oko nje složimo, onda ja mislim da ne bi trebao biti problem da se u tom smjeru ide. Nažalost, jedan problem koji ne znam da li će se brzo ili uopće riješiti, a to je ona izmjena zakona o turističkim zajednicama gdje je automatski gradonačelnik ili načelnik ili župan su automatski predsjednici turističkih zajednica na tom području. To po meni nije dobro i po
uopće mišljenju struke. To bi bilo dobro kad bi ti ljudi dolazili iz turizma i bili stručnjaci iz turizma. Onda bi to bilo idealno, ali kažemo idealno bismo najmanje na svijetu. Tako da tu se onda događa da ljudi koji nisu iz struke, koji ne znaju, u stvari predlažu i donose odluke. Jer vijeća su jedini organi koji donose konačnu odluku. I kad jedan gradonačelnik ili načelnik nešto predlaže, onda obično stanovi i ako misle da to nije dobra ideja, neće se suprotstavljati, neće se zamjerati itd. I ruke se dižu i donose se odluke koje su biti štetne ili čak i od ovog trenutka ili samo dugoročno, to je sad koja. Ideja je bila da se taj zakon sad promijeni, što bi bilo jako dobro da će uspjeti, jer vidim da su župani već reagirali negativno na dio tog zakona, a on treba proći sabor, pa je to sad jako veliko pitanje. Ali ja mislim da bi i kroz vijeće gradsko i uopće, to je rekao referendum, ili na neki način da bi ljudi morali, da ljudi negoduju, oni se žele. Ja znam kad sam radila dole, nije bilo dana da me neko nije zvao i molio gospođa Pave, pa dajte, pa ne možemo živjeti, pa kaga lama, pa ne znam ovo i ono. Ali čini mi se, kad bi trebalo glasno, jasno, javno negdje nešto iznijeti, da onda nema puno glasova ovako javno. Tako da bi na neki način trebalo te ljude ponukat, taj sistem nezamjeranja očito je jako bitan, ljudi se boje, ne znam zbog čega i zašto, ali neće se stvari pomaknuti ako ovako budemo, tuitamo iza kantuna, ono što se reče kritizirali, stvari ne valjaju, a zapravo sve dalje ostaje isto, pa čak i dana u dana sve gore. Ja? Gospod Vekarić, malo prije ste vi govorili o političkoj volji, o politiziranju i tako dalje, ali evo ipak se čini, strategija postoji, u njoj sve lijepo piše. Dakle, ipak je primarno da politička volja odredi hoće li se ono i primjenjivati. Strategija koja se trenutno vodi, a koja ide za tim da se grad širi izvan zidina, ali u samoj kontaktnoj, zapravo u samoj toj zoni koja ga okružuje, ide u dobrom smjeru. Ja bar tako mislim, ne morate se sa mnom složiti. Tako da, apsolutno mislim da je to nešto o čemu se promišlja, a ne da to ide tako stihijski kao što je sasvim sigurno išao ovaj nagli val komercijalizacije koji je svih pomalo zatekao i sve prethodne vlasti. Tu se ne bih složio s vama da tu postoji neki sad plan ili neka zavjera iza toga. To je jednostavno, ja mislim da je tu stvar išla stihijski. Stihijski i tome se nije odoljeno. Jasno da je profit moćan. Nemojmo od profita očekivati da se on ponaša drukčije nego i investitora, da se oni ponašaju drukčije. Oni su u prirodnoj poziciji. Tako je. Znači, ukoliko nemate pravila igre, ukoliko nemate prostorne planove, ukoliko vi niste definirali urbanistički prostor Srđa, onda će vam to raditi neko drugi. Golf, razvoj, Pero Perić, neko drugi. Sasvim legalno i sasvim legitimno. I to je ono što mi godinama upozoravamo gradsku vlast. Svakom investitoru svaka čast. Stavite pravila igre, definirajte prostor, grad je taj koji određuje gdje će što biti, gdje se što može graditi, u kojem kapacitetu, u kojem kabaritu, a ne privatni investitor. Ja. Takva je stvar sa starom gradskom jezgrom. Ja. Pa, mislim da je na gradskoj upravi ja bih rekla vrlo teški zadatak i ne bi bilo dobro da ih svi sjećam oko negativnim rezultatima koji su se događali u ovih zadnjih par godina. Da trebamo gledati one pozitivne stvari koje su se dogodile i koje se događaju. Neki osnovni trendovi i demografski i gospodarski u Dubrovniku su dobri. Dakako, uvijek sve može bolje, uvijek treba tražiti balans i ovo što je rekla gospođa Pave, župan Rusković, naći taj balans između i turizma, gospodarskog razvoja i svih ostalih resursa. Ja apsolutno optimistički gledam i na razvoj Dubrovnika i mislim da se ova sadašnja vlast doista trudi da ide tim smjerom. Ja mogu kazati da ćemo mi nastaviti, kao što i zadnjih tjedana
pokušavamo s pripremama za sjednicu. Ne mislim da će ta tematska sjednica sama po sebi riješiti sve probleme, ali bi želio da barem evo iniciramo jedan dugoročni proces koji će se zvat početak boljih dana za povijesnu jezgru. Ništa, za kraj možda, evo, pada mi na pamet jedna definicija grada, ne znam ko je napisao, ali mi se onako dojmila, a ona ide otprilike ovako, da je grad mjesto u kojem naša djeca odrastajući se biraju posao i zanimanje kojim će se u životu baviti. Jel? Kako ćemo mi to mjesto za našu djecu ostaviti? Jel? To je glavno pitanje. Na temu trebamo svi raditi. Zahvaljujemo svim našim sugovornicima na sudjelovanju u emisiji i u nastavku vas pozivamo da pogledate pregled tjedna kojega je pripremila naša Lorita Vjerda. Pregled tjedna započinjemo obilaskom Radovana Batali, gradonačelnika Andra Vlahušića. Iako su trebali već biti gotovi, radovi u parku nisu ni blizu kraju, dok je dio prometnice iza robne kuće ipak dovršen. Pohvalio se kako radovi u parku i onako prometu neće smetati, te da su prometna studija i radovi koji su izvedeni na prometnici bitno različiti, da je sve zapravo preusmjereno kako bi se rasteretio put Iva Vojnovića i skradilo vrijeme vožnje od grada prema Lapadu i obratno. Gužvi, ustvrdio je Vlahušić, neće više biti, u što će se vozači dodao je moći i sami uvjeriti. Nakon upozorenja UNESCO-a o izgradnji na Srđu i zahtjeva zamrzavanja svih aktivnosti po tim pitanjima, građanska inicijativa Srđe naše izvela je performans okivajući Orlanda u drvene štice, a gradonačelnik je na konferenciji za novinare uzvratio kako UNESCO podržava turizam i to dalje od povijesne jezgre grada. Bez toga ne bi bilo ni obnove spomeničke baštine, što UNESCO razumije, a koliko je Dubrovnik izvrstan, dodao je gradonačelnik, dovoljno govori da je u izlaganju projekata zajedno s Venecijom susret završio neriješeno s UNESCO-om i dalje razgovaraju, zaključio je Vlahušić. U Dubrovnik je ovog tjedna stigla američka doktorica komunikologije Judith Reisman i na tribini Ne dirajte djecu dotaknula se teme održavanja Međunarodnog simpozija seksualnih istraživača u Dubrovniku planiran za 25. do 28. lipnja, na kojem će prema njezinim riječima cijeli blok predavanja biti posvećen dječjoj seksualnosti, naglasivši kako neke od tema promiču pedofiliju. Ksenija Abramović iz građanske inicijative Ne dirajte djecu, koja je sudjelovala na tribini, poručila je kako će poslati pismo vlasnicima hotela u kojem će se kongres održavati, da im pojasni što će se održati u njihovom hotelu te kako se simpozij možda može i spriječiti. Projekt postavljanja meteorološkog radara Adria Radnet u grad je doveo sudionike i partnere projekta iz Italije i Albanije, koje je primio župan Nikola Dobroslavić. Radarski podatak omogućit će tako kvalitetniju prognozu obilnijih oborina grmljavinskog nevremena, ali i prvi put na području ovog dijela Jadrana omogućiti točne meteorološke podatke za nautičare koji posjećuju područje županije. Sudionici foruma u Dubrovniku posjetili su i meteopostaju na Gorici, a hrvatski dio projekta vrijednog preko 2 milijuna kuna sufinanciran je sredstvima Europske unije putem programa prekogranične suradnje IPA Adriatic. Za kraj pregleda ostavljamo vjenčanje godine. Nasljednica dinastije Hearst, Fabiola Beracasa, u gradu je sudbonosno da rekla njujorškom bankaru Jasonu Beckmanu. Vjenčanje se održalo u Sponzi, svečani objed u Kneževom dvoru, a osim unutar zidina i u Dubrovačkom teatru, sutra je planirana velika zabava i na Lokrumu. Vjenčanje je u grad dovelo svu silu celebritija i velikih hollywoodskih zvijezda, a sve fotografije i snimke već su unaprijed bile ekskluzivno prodane najvećim svjetskim magazinima i televizijama.